Sada će na dan velike gospe slika ova sveta prilika proći ulicama našeg grada, gdje ćemo na jednom posebnom mjestu učiniti blagoslov na četiri strane svijeta, posebno moleći za naš grad i za našu domovu. Evo, danas su bili naše Hrvati iz Bosne i iz Rame i tu osjećamo jednu povezanost sa Hrvatima u Bosni, osjećamo s njima i osjećamo najbitnije da smo jedan narod kojeg upravo okuplja ovdje čudotvorna Gospa Sinjska.